Unca zlata na svjetskoj berzi juče je dostigla cijenu od gotovo 2000 dolara. Zbog čega raste cijena zlata, zbog čega je bitno imati zlatne rezerve, o tome razgovaram sa Igorom Gavranom, ekonomistom. Dobro jutro, čujemo li se? Dobro jutro vama i našim gledalcima. Evo, na početku ovog razgovora da nam kažete zbog čega raste cijena zlata. Pa kao i uvijek kada se dešavaju neke svjetske krize, kao kada je bila pandemija, kao globalna financijska kriza, onda uvijek zlato kao najsigurniji izvor vrijednosti dobiva na vrijednosti i to sada ponovno vidimo. I vrijednost koju ste upravo spomenuli je zaista rekordna, a ukoliko nastavi da raste, to će biti najviša vrijednost u zadnjih 50 i više godina. Da li nam rast vrijednosti zlata govori zapravo koliko je bilo pametno povećavati rezerve zlata ranije kada je njegova cijena bila niža? Pa svakako da je tako. I jedan razgovor o ovoj temi koji smo imali posljednji put upravo je završio zaključkom da je pametna odluka centralnih banaka koje su povećavale svoje zlatne rezerve. Ja bih volio da je i naša centralna banka tada postupila na jednak način i povećala zlatne rezerve Bosne i Hercegovine. Da li je pametno, da tako kažem, kupovati zlato u ovom trenutku s obzirom na tu rekordnu cijenu? Jer ona može još rasti. Pa iako cijena jeste rekordna, obzirom da kriza ne pokazuje znakovi da će se brzo završiti i da jednostavno živimo u svijetu kada jedna kriza zamjenjuje drugu, zlato ipak predstavlja izvor stabilnosti, a pokazatelj da još uvijek ima smisla povećavati te rezerve jeste da je i Centralna banka Ruske federacije upravo ovih dana donijela odluku da nastavi sa kupovinom zlata koju je bila obustavila u jednom periodu. Evo, koliko je važno kupovati zlato u vrijeme kada vidimo da divljaju cijene svih energenata, da rekorde obaraju i cijena gasa i cijena nafte, da cijene akcija variraju na berzama? Pa svakako da je izuzetno važno. Znači, u ovoj trenutnoj situaciji one države koje imaju vrlo oskudna sredstva, možda im je prioritetnije da kupuju zalihe goriva, zalihe gasa ako ga imaju gdje skladištiti ili nekih osnovnih namirnica. Ali ukoliko postoje bilo kakva slobodna sredstva ili jednostavno ako želite konvertovati svoje rezerve u devizama, mislim da je kupovina zlata dobra, pametna investicija i da u svakom slučaju pojačava stabilnost i dugoročno donosi dobit. Da li je aktualna blokada deviznih rezervi Ruske federacije van države potvrdila koliko je bilo mudro vratiti zlato u vlastite trezore i čuvati ih u vlastitim trezorima? O tome smo pričali i prošli put kada su brojne zemlje povukle svoje zlato, vratile ih u svoju zemlju. Pa upravo tako, pametan je bio i potez susjedne Srbije koja je učinila isto kao i nekih drugih zemalja. Jednostavno vidi se da neke države vrlo brzo i olako se odluče da zapline tuđu imovinu i tuđe vrijed rezerve. Zbog toga izgleda jedini siguran garancija da će vaše vrijednosti ostati vaše, u stvari da ih vratite u svoju zemlju i to je primjer u zlatu koji je pametno uradila i Ruska federacija. Za šta se uopšte koriste te rezerve zlata? Zašto je dobro da ga kupuju zemlje i da ga čuvaju? Pa zbog toga što jednostavno zlato ne podliježe rizicima kojima podliježu valute, da zbog neke trenutne odluke određene centralne banke dođe do promjene i pada vrijednosti te valute, dakle vrijednost zlata je stabilnija. Jer iako mi govorimo o rastu vrijednosti u krizama, to ne znači da ta vrijednost je mala ili nestabilna i u redovnom periodu. Dugoročno ona uvijek raste jer dugoročno je zlato jedan ograničen i vrijedni metal koji ima vrlo malo u svijetu, koji nikada neće izgubiti značajnije na vrijednosti i koji daje stabilnosti vašoj nacionalnoj valuti i generalno vašoj ekonomiji. A u svim situacijama blokada, sankcija i drugih prepreka za normalne novčane transakcije možete trgovati zlatom ipak na jedan lakši način, uvijek će biti svugdje prihvaćen. Pomenuli ste malo čas pandemiju i koliko je cijena zlata tada rasla. Kada se uporedi s ovim periodom, da li je velika razlika u toj cijeni zlata u pandemiji, u onom najvećem zaključavanju i evo sada u vrijeme ove krize? Pa, ona jeste različita, znači došlo je do većeg rasta sada. Međutim, činjenica je da i taj sadašnji rast opet nastavio na jednu relativno višu vrijednost koja se
održala u pandemiji. Dakle, jednostavno, kao što sam spomenuo na početku, imamo nažalost vrijeme u kojem jedna kriza smjenjuje drugu i ta vrijednost zlata se više nikada ne vraća na neku relativno nižu vrijednost koja je bila prije nekoliko godina. I sad jedno laičko pitanje na kraju ovog razgovora. Da nema ove krize, odnosno da nije bilo pandemije, da li postoji određeni period u godini kada cijena zlata pada i kada bude povoljnija za kupovinu? Pa teško je reći da je to u nekom baš određenom mjesecu ili sezone godine, ali definitivno da ti periodi postoje u vrijeme nekog oporavka procvata ekonomije, u vrijeme kada nacionalne valute rastu najznačajnije u svijetu, onda možemo reći da je vrijednost zlata relativno niža i da je to najpovoljnije vrijeme za kupovinu. Međutim, nisam siguran kada ćemo doći do toga trenutka da krize nema i da zaista možemo imati neku povoljniju vrijednost. Hvala vam, gospodine Gavrane, na ovom uključenju u naš jutarnji program, na vremenu koje ste izdvojili za razgovor o ovoj jako važnoj temi u ovom trenutku. Hvala i vama, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala.